Hej, maleni, jeste li to već zadrijemali? Niste valjda već. Pa kako bez priče da krenete u svijet snova? To baš nikako ne bi bilo u redu. Hajde trkom na pranje zubića, pa krećemo sa pričom. Aha, vi ste sve već završili i već se ušuškali. Pa dobro, milice moje malene, kad ste tako dobri, a još i nestrpljivi da čujete novu priču, krećemo odmah. Trnoružica. Jednom davno, prije mnogo godina, u jednom dalekom, prekrasnom kraljevstvu, živjeli su kralj i kraljica. Jako su se voljeli, ali su bili nesretni jer nisu mogli imati djece. Godine su prolazile i baš kada su izgubili svaku nadu da će ga ikada i dobiti, rodi im se prekrasna kćer. Kralj je bio toliko sretan, te je napravio veliku svečanost na koju je pozvao cijeli kraj. Malena djevojčica dobila je prekrasno ime Aurora. Kraljev prijatelj, također kralj, samo jednog drugog kraljevstva, imao je sina Filipa, pa su ova dva prijatelja već planirala kako će njihova djeca možda jednoga dana postati par. Kraljica se na to samo smijala, zaključivši da su oni još uvijek samo djeca i da je za takve planove suviše rano. Za vrijeme slavlja u dvoranu su uletjele 3 svjetleće kugle koje su se zaustavile odmah pored kolijevke. Bile su to dobre vile koje su djevojčici donijele darove. Vila Flora prva je prišla djevojčici, a sve oko nje mirisalo je na cvijeće. Podarila joj je ljepotu koju nikada neće izgubiti. Druga po redu bila je Vila Fauna, koja je Aurori podarila lijepi glas. A kada je trebala doći na red Vila Vedrana, vrata su se naglo otvorila i u trenu je stiglo nevrijeme praćeno munjama. Na vratima se pojavila zla vještica Grozdana. Grozdana je bila jako ljuta, jer nju niko nije pozvao na slavlje, pa im se odlučila osvetiti. Ljutito im je rekla da djevojčica neće dočekati 16 godina, jer će se prije toga ubosti na vreteno i umrijeti. Kada je zločesta Grozdana otišla, Vila Vedrana malo je umirila kralja i kraljicu. Zamahnula je svojim štapićem i na neki način spasila djevojčicu. Naime, kada se Aurora ubode na vreteno, neće umrijeti. Zaspaće sve dok je poljupcem ne probudi voljeni princ. Iako im je bilo malo lakše, kralj i kraljica su se i dalje jako brinuli za život svoje željno iščekivane jedinice. Već sljedećeg dana njen otac, kralj, naredio je svima da se sva vretena u cijelom kraljevstvu moraju spaliti. Svi su znali za kletvu vještice Grozdane i niko se tome nije protivio. No, vile su zaključile da to ipak neće biti dovoljno i da će prije nego što Aurora navrši 16 godina princezu sakriti daleko izvan dvorca. Kada kletva prestane djelovati, Auroru će vratiti u dvorac njenim roditeljima. Kraljica je teška srca povjerila svoju malenu djevojčicu vilama i u suzama ju je ispratila. Vile su odvele djevojčicu, a roditelji su se nekako pomirili sa svojom sudbinom. Godine su prolazile, a Grozdana nije mogla pronaći djevojčicu. Skoro je došla i 16. godina i znala je da će njena kletva još malo trajati. Bila je već jako ljuta, te je svojim slugama naredila da je hitno pronađu ili će ih pretvoriti u žohare. Vještica je znala da se sada može pouzdati još jedino u crnog Gavrana. Zamolila ga je da je pronađe, jer on joj je zadnja nada. Gavran je poletio s obećanjem da će pronaći lijepu djevojčicu plave kose.
Sve to vrijeme Aurora je živjela s vilama u srcu šume u malenoj kolibi. Vile su sakrile svoje štapiće kako se ne bi odale, a ni djevojčici nisu ništa rekle. Pretvarale su se da su njene tetke, brinule su se o njoj i jako su je voljele. Nazvale su je Trnoružica. Trnoružica je izrasla u prekrasnu djevojku, a tetke su bile zaslužne za njeno lijepo ponašanje. Ostalo je još svega par dana do njenog 16. rođendana. Kako bi se pripremile za ovaj veliki dan, vile su potajno planirale slavlje. Čim bi Trnoružica ušla u kolibu, one bi zašutjele. Tog dana odlučile su je poslati u šumu po jagode kako bi sve mogle pripremiti. Djevojka ih je poslušala te je veselo otišla u šumu pjevušeći pjesmice. Upravo u tom trenutku šumom je prolazio princ Filip, jašući svog konja. Kada je začuo pjesmu, krenuo je baš u tom smjeru, ne bi li otkrio čiji je to prekrasni glas. Trnoružica je uživala u šumi. Pjevala je, plesala, skakala po travi i zaboravila na sve. Kada ju je princ ugledao, zaključio je da nikada nije vidio ljepšu djevojku. Prišao joj je polako i primio je za ruku. Iako se u prvi tren jako preplašila, kada ju je princ pogledao, zaljubila se na prvi pogled kao i on u nju. Zajedno su proveli predivne trenutke sve do sumraka. Filip je odlučio da joj neće reći da je princ, a Trnoružica s druge strane nije ni znala da je princeza. Plesali su i pričali kao dvoje običnih mladih ljudi. Kada se počeo spuštati mrak, princ je upitao Trnoružicu može li je posjetiti sljedeći dan, na što je ona s oduševljenjem pristala, te pobjegla kući. Za to vrijeme vile su u kolibi pokušavale sve pripremiti za slavlje, ali ništa im nije polazilo za rukom. Haljina nije izgledala najbolje, a torta je bila potpuno nakrivljena. Vila Vedrana je zaključila da će morati ipak uzeti čarobne štapiće u ruke, iako su rekle da ih neće koristiti. Zatvorile su vrata i prozore i čarolija je započela. Malo nakon toga pojavila se najljepša rođendanska torta i predivna haljina za Trnoružicu. Sve je bilo potpuno spremno za slavlje. No, baš u tom času, iznad kuće je letio crni gavran. Ugledao je iskrice koje su frcale iz dimnjaka malene kolibe, te je zaključio da se upravo tu nalaze izgubljene vile i kraljeva kći. Brzo je poletio nazad do vještice Grozdane, kako bi joj javio odličnu vijest. Malo nakon toga kući se vrati i lijepa Trnoružica. Kada je ugledala haljinu i tortu, njenom oduševljenju nije bilo kraja. Ipak, u mislima joj je stalno bio Filip. Priznala je vilama da je upoznala prekrasnog mladog momka, a nakon što su pojele tortu, vile su joj odlučile ispričati istinu o njenom životu. Tako je konačno Trnoružica saznala da je njeno pravo ime Aurora, te da je ona zapravo princeza i da ima roditelje koji ne mogu dočekati trenutak da se s njom ponovo sretnu. Vile su obukle princezu u novu haljinu i kroz šumu su se zaputile prema dvorcu. Trnoružica nije previše razmišljala o roditeljima, niti o strašnoj Grozdani. U mislima mlade, zaljubljene djevojke bio je jedino Filip, njegov lijepi osmijeh i prekrasne oči. Kada su stigle u dvorac, vile su brzo otrčale do kralja i kraljice, a djevojku su nakratko ostavile samu. U tamnom hodniku najednom se pojavila sjajna baklja koju je Trnoružica kao omađijana pratila sve do mračne sobe gdje se nalazilo staro i prašnjavo vreteno.
Tada je oko sebe čula tajanstveni glas koji ju je savladao, a on joj je govorio: Trnoružice, dotakni vreteno. Djevojka je bila kao začarana, podigla je ruku i dotaknula oštri vrh vretena. U taj čas do nje su dotrčale vile, ali već je bilo kasno. Djevojka je ležala na podu, a iznad nje pojavila se zločesta vještica, podlo se smijući. Vile su bile ljute, a Flora je čak nasrnula na Grozdanu, no zla vještica se zlobno nasmijala i u trenu nestala u dimu. Vila Vedrana bila je zaprepaštena. Znala je da će ovo kraljici slomiti srce. Ali Vila Flora imala je plan. Njih 3 će uspavati cijelo kraljevstvo, a nakon toga će potražiti Filipa, za kojeg su već znale da je princ. To se i dogodilo. Kada su uspavale sve dvorjane, a i Filipovog oca, kralja Huberta, koji se tamo zatekao, žurno su odletjele do kolibe kako bi mladom princu ispričale šta se događa. No, prije nego što su one stigle, princ je već stajao ispred kolibe, a pored njega već je bila i zla Grozdana. Kada se probudio, princ je bio u okovima u Grozdaninom dvorcu. Grozdana mu je ispričala sve što se dogodilo, pa i to da je Trnoružica zapravo princeza Aurora i da je zaspala zauvijek. Naime, on se nalazio ovdje zatočen, a nju bi samo njegov poljubac probudio iz sna. Nakon toga zla vještica je zalupila vratima i ostavila princa u tami. Malo iza toga 3 dobre vile našle su zatočenog princa. Oslobodile su ga i rekle mu da se bori za princezu Auroru. Donijele su mu štit istine i mač hrabrosti, te su mu rekle da se bori za Aurorinu ljubav. Princ je zamahnuo mačem i potrčao prema izlazu, no iznad njegove glave pojavio se crni gavran. Zakreštao je tako da se zatresao cijeli dvorac, ali Filip je ipak uspio pobjeći. Vani ga je čekao njegov vjerni konj, ali i brojne strijele koje su bile namijenjene njemu. Flora se dosjetila, te je sve strijele pretvorila u cvijeće. Princ Filip je jurio na konju do dvorca, a putem je nailazio na strašne utvare i ponore. Kada se približio dvorcu, tamo ga je čekala vještica Grozdana. Njegov mač se pretvorio u prah i kada se činilo da će vještica pobijediti, pomislio je na Auroru, što mu je vratilo snagu, te je zabio mač u vješticu koja je potom pala u ponor. Princ je trčao hodnicima i dvoranama dvorca do svoje voljene. Put su mu pokazivale dobre vile. Kada je došao do svoje voljene, poljubio ju je, a ona je otvorila oči i osmijehnula mu se. Znala sam da ćeš me naći, ali ne znam hoćeš li me i dalje voljeti. Ja nisam djevojka koju si upoznao. Ja sam zapravo princeza i ime mi je Aurora, nježno je rekla princu. Princ Filip se nasmiješio, te su jedno drugome pali u zagrljaj. Potrčali su do kraljevske dvorane gdje su se svi dvorjani počeli buditi iz sna. 2 kralja, Aurorin i Filipov otac, bili su ganuti do suza zbog svega što se dogodilo. Poželjeli su da ovaj sretan trenutak traje vječno, a ako ga slučajno i sanjaju, da se iz tog sna nikada ne probude. Sad je pravo vrijeme za spavanjac, malene moje mrvice. Sklopite svoje lijepe okice i mirno spavajte. Laku noć, mravići moji maleni. Ljubi vas vaša teta Nina. Sutra se ponovo družimo. Laku noć.